To je model i slika crkve. Njezin odnos prema tebi pokazuje nam kakav bi trebao biti naš odnos prema tebi. Hvala ti što si nam u njezinom primjeru ljubavi pokazao kakva bi trebala biti naša ljubav prema tebi. Hvala ti što si nam je dao za majku. Hvala ti što si nas njoj povjerio kao sinovi i kćeri.